je korupcija? Korupcija je jedan od najvećih izazova društava današnjice i rak rana hrvatskog društva. Manifestira se u različitim oblicima i negativno utječe na sve aspekte društva. Zbog velikog utjecaja na gospodarski razvoj i nestabilnost društvenih struktura, narušeno je povjerenje građana u institucije. Zbog prijave sam izgubila posao, ugled i egzistenciju. Ovo društvo me učinilo nevidljivom, no borim se i dalje. Ne zbog sebe, nego zbog onih koji dolaze nakon mene. Zviždači ne smiju biti sami. Želimo ovim skraćenim priručnikom za prijavitelje nepravilnosti poduprijeti i uputiti zviždače u potrebne pravne korake, kako bi uspjeli u svojim pravnim bitkama i na kraju bili nagrađeni za svoju hrabrost. Kako se boriti protiv korupcije? Najefikasniji način borbe protiv korupcije je prevencija kroz stvaranje transparentnih i odgovornih institucija, jačanje institucionalnih kapaciteta, edukacija građana, prijavljivanje. Primjena Zakona o zaštiti prijavitelja nepravilnosti. Zakon o zaštiti prijavitelja nepravilnosti je dokument koji na sveobuhvatan način regulira postupak prijavljivanja nepravilnosti, kao i prava i zaštitu osoba koje žele prijaviti nepravilnost za koju su saznale u svom radnom okruženju. Zakon o zaštiti prijavitelja nepravilnosti Narodne novine broj 46/22 donesen je s ciljem učinkovite zaštite prijavitelja nepravilnosti. Tko su prijavitelji nepravilnosti? Zviždači. Prijavitelji nepravilnosti su osobe koje imaju važnu ulogu u otkrivanju počinitelja kaznenih djela te drugih nezakonitosti i nepravilnosti. Stvaranje poticajnog okruženja za prijavitelje mora biti povezano s učinkovitom pravnom zaštitom od osvete i jasnim smjernicama o kanalima prijavljivanja nepravilnosti. Prijave i javna razotkrivanja od strane zviždača važna su sastavnica provedbe prava i politika Europske unije i njezinih članica. Važno. Ukoliko se odlučite prijaviti nepravilnost, obavezno provjerite ispunjavate li sve uvjete propisane zakonom. Tko se smatra prijaviteljem nepravilnosti? Osobno područje primjene. Kako bi odgovarali definiciji prijavitelja nepravilnosti iz Zakona o zaštiti prijavitelja nepravilnosti morate biti fizička osoba, osoba u radnom odnosu s poslodavcem, samozaposlena osoba, dioničar ili vlasnik poslovnih udjela, član upravnog, upravljačkog ili nadzornog tijela trgovačkog društva ili njegov neizvršni član, volonter, plaćeni ili neplaćeni vježbenik, osoba koja radi pod nadzorom i u skladu s uputama ugovaratelja, podugovaratelja ili dobavljača, osoba koja na bilo koji način sudjeluje u djelatnostima pravne ili fizičke osobe, kandidat za zapošljavanje, osoba kojoj je iz nekog razloga radni odnos u međuvremenu prestao, osoba koja je pomagala prijavitelju, treće osobe povezane s prijaviteljima, a koje bi mogle pretrpjeti osvetu u radnom okruženju, kao što su kolege ili srodnici prijavitelja. Važno. Do informacija o nepravilnostima koje želite prijaviti morate doći u okviru profesionalne aktivnosti. Materijalno područje primjene. Jesu li nepravilnosti koje želite prijaviti obuhvaćene primjenom zakona? Prvo, nepravilnosti trebaju biti iz sljedećih područja primjene. Javne nabave, financijske usluge, proizvodi i tržišta te sprečavanje pranja novca i financiranja terorizma, sigurnosti i sukladnosti proizvoda, sigurnosti prometa, zaštite okoliša, zaštite od zračenja i nuklearne sigurnosti, sigurnosti hrane i hrane za životinje, zdravlja i dobrobiti životinja, javnog zdravlja, zaštite potrošača, zaštite privatnosti i osobnih podataka te sigurnosti mrežnih i informacijskih sustava. Drugo, utjecati na financijske interese Europske unije. Treće, odnositi se na unutarnje tržište, uključujući i povrede pravila Europske unije o tržišnom natjecanju i državnim potporama, te povrede koje se odnose na unutarnje tržište u odnosu na radnje, kojima se krše pravila o porezu na dobit ili aranžmane čija je svrha ostvariti poreznu prednost, koja je u suprotnosti s ciljem ili svrhom primjenjivog zakonodavstva o porezu na dobit. Četvrto, odnositi se na druge odredbe nacionalnog prava, ako se kršenjem tih odredbi ugrožava i javni interes. Važno. Prijava nepravilnosti uvijek se mora odnositi na one nepravilnosti kojima se ugrožava javni interes.
Zaštitu uživate samo ako ste u trenutku podnošenja prijave ili javnog razotkrivanja imali opravdan razlog vjerovati da su prijavljene ili javno razotkrivene informacije o nepravilnostima istinite. Na koji način prijaviti nepravilnost? Tek kada utvrdite da odgovarate definiciji prijavitelja nepravilnosti i odlučili ste prijavu podnijeti, to možete učiniti. Prvo, sustavom unutarnjeg prijavljivanja nepravilnosti. Unutarnje prijavljivanje nepravilnosti je prijavljivanje nepravilnosti povjerljivoj osobi posebno imenovanoj kod poslodavca radi zaprimanja i postupanja po prijavama nepravilnosti te zaštite prijavitelja nepravilnosti. Poslodavac koji zapošljava najmanje 50 radnika dužan je uspostaviti sustav unutarnjeg prijavljivanja nepravilnosti. Drugo, sustavom vanjskog prijavljivanja nepravilnosti. Pučkoj pravobraniteljici kao nadležnom tijelu za vanjsko prijavljivanje nepravilnosti. Treće, javnim razotkrivanjem. Otkrivanjem nepravilnosti javnosti putem medija, internetskih platformi ili društvenih mreža, izabranim dužnosnicima, organizacijama civilnog društva, sindikatima ili profesionalnim i poslovnim organizacijama i sl. Važno! Prijavu podnosite koristeći se isključivo jednim od načina prijavljivanja nepravilnosti izrijekom predviđenih zakonom o zaštiti prijavitelja nepravilnosti. U suprotnom riskirate gubitak prava na zaštitu kao prijavitelj nepravilnosti. Kako prijavu podnijeti unutarnjim kanalom? Unutarnje prijavljivanje nepravilnosti je prijavljivanje nepravilnosti povjerljivoj osobi ili njezinu zamjeniku, koje je imenovao poslodavac. Povjerljiva osoba je dužna zaprimiti prijavu nepravilnosti, izdati potvrdu o zaprimanju prijave, poduzeti radnje potrebne za zaštitu prijavitelja nepravilnosti, ispitati nepravilnost, prijavitelju nepravilnosti dostaviti povratnu informaciju, bez odgode prijavu o nepravilnosti proslijediti nadležnim tijelima na postupanje, pisanim putem obavijestiti prijavitelja nepravilnosti o ishodu ispitivanja prijave, pisanim putem obavijestiti nadležno tijelo za vanjsko prijavljivanje nepravilnosti o zaprimljenim prijavama i ishodu postupanja, čuvati identitet prijavitelja nepravilnosti, čuvati podatke zaprimljene u prijavi od neovlaštenog otkrivanja. Kako prijavu podnijeti vanjskim kanalom? Nepravilnosti možete prijaviti nakon što ste prvo podnijeli prijavu putem sustava unutarnjeg prijavljivanja ili izravno nadležnom tijelu za vanjsko prijavljivanje nepravilnosti. Možete je podnijeti pisanom obliku poštom, osobno na adresi Ured pučke pravobraniteljice, Savska cesta 41/3, 10.000 Zagreb. E-poštom. Usmenom obliku na broj 01 485 1855 ili osobno u prostorijama Ureda pučke pravobraniteljice. Službenim obrascem. Dostupan je na službenoj stranici pučke pravobraniteljice. Važno! Ukoliko ste zbog osvete već pokrenuli sudski postupak, pučka pravobraniteljica obustavit će već pokrenuti postupak, jer će o vašoj zaštiti odlučivati nadležni sud. Javno razotkrivanje. Prijavitelj koji javno razotkriva nepravilnost ima pravo na zaštitu. Ako je podnio prijavu sustavom unutarnjeg i vanjskog prijavljivanja ili izravno pučkom pravobranitelju, ali nisu u zakonskom roku poduzete odgovarajuće mjere. Ako prijavitelj opravdano vjeruje da nepravilnost može predstavljati neposrednu ili očitu opasnost za javni interes. Ako u slučaju vanjskog prijavljivanja postoji rizik od osvete. Ako su izgledi da će se nepravilnost djelotvorno ukloniti niski. Važno! Kako bi, kao prijavitelj nepravilnosti, mogli uživati zaštitu, potrebno je da budu ispunjeni uvjeti za javno razotkrivanje i da vaša prijava odgovara personalnom i materijalnom području primjene Zakona o zaštiti prijavitelja nepravilnosti. Kako podnijeti prijavu? Prijava se može podnijeti u pisanom ili usmenom obliku. Prijava mora sadržavati: prvo, podatke o prijavitelju nepravilnosti, ime i prezime, kontakt podatke, podatak u kojoj se vrsti profesionalne aktivnosti nalazi u odnosu na poslodavca. Drugo, podatke o prijavljenom tijelu ili osobi. Treće, informacije o nepravilnostima. Važno! Ukoliko prijavu odlučite podnijeti anonimno,
Na vas se neće primjenjivati odredbe Zakona o zaštiti prijavitelja nepravilnosti i nećete uživati zaštitu. Ukoliko se vaš identitet otkrije naknadno i trpite osvetu, zaštitu ćete ostvariti samo pod uvjetom da ste u trenutku prijave imali opravdan razlog vjerovati da su prijavljene ili javno razotkrivene informacije o nepravilnostima istinite. Da su prijavljene informacije obuhvaćene područjem primjene Zakona o zaštiti prijavitelja nepravilnosti. Da ste prijavu podnijeli na jedan od izrijekom predviđenih načina. Koju zaštitu uživa prijavitelj nepravilnosti? Pravo na zaštitu identiteta i povjerljivosti. Oslobođenje od odgovornosti za otkrivanje nepravilnosti. Zaštitu od pokretanja zlonamjernih postupaka. Zaštitu od osvete. Pravo na pouku o pravima. Sudsku zaštitu i naknadu štete. Primarnu i sekundarnu besplatnu pravnu pomoć. Emocionalnu podršku. Važno. Pravo na zaštitu imaju i povezane osobe ako učine vjerojatnim da je prema njima počinjena ili pokušana osveta, ili im se prijetilo osvetom zbog povezanosti s prijaviteljem nepravilnosti.